Odbor za gospodarstvo i razvoj poduzetništva općine Kostrena u suradnji sa edukacijsko-savjetodavnim centrom Optimum i općinom Kostrenom organizira novi program edukacija za kostrenske poduzetnike. Program je za korisnike besplatan, a pružit će im priliku za usvajanje novih stručnih znanja koja će im pomoći u svakodnevnom poslovanju. Ovdje u općini se i na prostoru naše Kostrene i događa sve snažniji razvoj malog i srednjeg poduzetništva i ono ima sve značajniju ulogu, poglavito u turističkom segmentu, ali isto tako i u gospodarskom segmentu. Industrijski gledano, Kostrena je jedna od najrazvijenijih hrvatskih općina. Prva je od hrvatskih općina prije 3 godine dobila i međunarodni certifikat o povoljnom poslovnom okruženju. Cilj je općine da pored mjesta, kvalitetnog mjesta za življenje, postajemo i mjesto za poslovne aktivnosti, odnosno poželjno mjesto u kojem će doći čitav niz raznih gospodarstvenika i ja se nadam i nekakvih inozemnih ulagača. Peteročlani Odbor za gospodarstvo i razvoj poduzetništva pripremio je u 2019. godini čak 11 mjera za poticanje poduzetništva. Na osmišljavanje novog ciklusa predavanja potakla ih je, među ostalim, činjenica da je lani ostalo 30% neiskorištenih sredstava. I to unatoč brojci od čak 323 aktivna poduzetnička subjekta. Primijetili smo da zapravo 323 poduzetnika, svega uvijek istih 20-25, koristi mjere poticaja. Što je s preostalih 300? Dakle, činilo nam se jako bitno animirati i preostalih 300, to je doista ogroman broj poduzetnika, da čuju da to postoji. Ako čuju, da ako ne znaju, dođu i informiraju se, nauče, steknu stručna znanja i implementiraju u svoje poslovanje. EU fondovi za male i srednje poduzetnike, poduzeće okrenuto kupcima, osnovne upravljanja financijama, osnovna porezna znanja, odabir i razvoj djelatnika, kako pronaći svoje mjesto na tržištu, teme su prvih 6 predavanja. Teme koje smo izabrali su isto tako prilagođene na način da su bitne zapravo za bilo koga ko posluje u bilo kojoj branši, u bilo kojoj veličini poduzeća. Mi smo se potrudili da program osmislimo na način da je on i načinom izvršavanja, barem za početak, dok se ne stekne nekakva navika, edukacija, prilagođen tome da je lak za konzumaciju na neki način. Znači, bit će predavanja u trajanju od sat i pol. Nakon predavanja predviđeno je vrijeme za razgovor, odnosno pitanja polaznika. Prvo predavanje držat će se na temu EU fondova 16. svibnja. Prijave se primaju putem elektronske pošte. Pozivom na broj telefona ispisan na ekranu ili dostavljanjem prijavnog obrasca Upravni odjel za financije i gospodarstvo. S ciljem stvaranja dodatnih sadržaja i razvoja cikloturizma, općina Kostrena uredila 26 km dugu biciklističku stazu. Ona je promovirana na novom sportskom događaju Kostrena Bike. Kostrena ima zbilja dobre predispozicije za biciklizam i za trčanje. Možemo spojiti trčanje i biciklizam uz more sa brdskim dijelom i stoga smo se odlučili da uredimo staze kako bi, evo, kako naši mještani, tako i brojni posjetitelji i brojni turisti koji dolaze u Kostrenu imali jedan dodatni sadržaj. Na premijernom izdanju Kostrena Bajka okupilo se 60 biciklista, od profesionalnih do rekreativnih. Pa lijepo je vrijeme danas bilo. Biciklu imamo, volju imamo, pa smo došli. Bavim se, inače vodimo sportske ture po Istri i tako u sklopu jedne firme. Počeo sam voziti kao turistički animator i eto, došlo mi je da gušt. Staze su bile podijeljene u 2 kategorije, srednje i teže zahtjevna, obje dužine 12 km. Obje prolaze kostrenskom trim stazom, dakle vidimo taj šumski dio Kostrene. Obilazimo 2 gradine. Gradinu Sopalje, gradinu Solin, te se spuštamo dakle nazad u Kostrenu. Uređenjem staza Kostrena je dobila novi sadržaj, kako za turiste, tako i za lokalno stanovništvo. Te staze smo uredili, dakle u zadnjih par mjeseci se pristupilo uređenju staza kako ovdje gore na trim stazi u ovom brdskom dijelu, tako i u ovom dijelu uz more, koje su označene sa univerzalnim oznakama, da ih mogu koristiti i biciklista, isto tako ih mogu koristiti mnogobrojni ljudi koji trče, isto koji i šeću. Upravo je cikloturizam jedan od najbrže rastućih oblika turizma i sve popularniji način aktivnog provođenja slobodnog vremena, kojim se u Kostreni može produžiti turistička sezona. Općina Kostrena u travnju imala brojna događanja. Domaća i zdrava hrana, kreativne plesne i pjevačke radionice za djecu bile su dio bogatog programa drugog izdanja manifestacije Uskrs u Kostreni.
kao i lani ispred Narodne čitaonice Sveta Lucija, okupilo se mnoštvo posjetitelja. Sve posjetitelje ovdje očekuju bogati izbor domaćih proizvoda naših OPG-ova, jedna bogata gastro ponuda. Imamo jedan dječji kutak tokom cijelog dana gdje su radionice pripremljene za djecu, oslikavanje jaja, drvenih na stiroporu, oslikavanje čestitki. Na štandovima domaćih OPG-ova posjetiteljima je bio dostupan širok izbor domaće hrane. Među izlagačima našla se i Zlata Nanić, pionirka biovrtlarenja u Hrvatskoj, koja je zdrava hrana spasila život. Na štandu preko puta poznati kuhari udruge Primorski pijat miješali su kotlić. U njemu se nalazio primorski uskrsni specijalitet, janjetina na lešo sa sezonskim povrćem. Da malo napravimo jedan tradicionalni recept koji su nekad naši stari kuhali u ovim krajevima, ali na malo moderniji način, pa smo dodali još nekakvih mirodija koje nisu inače tu bile, tipa kajenski papar, tipa muškatni orašić, ali ovo ostalo, ajmo reći da je sve iz ovoga kraja. Sve generacije u manifestaciji Uskrs u Kostreni mogle su pronaći nešto za sebe. Jako sam zadovoljna što se tako nešto organiziralo i što je djeci, a i nama odraslima omogućen jedan drugačiji vid druženja i zabave. To je jedno novo događanje koje smo htjeli evo u povodom uskršnjih blagdana napraviti jedan događaj koji će okupiti Kostrenjane, a isto tako i sve druge posjetitelje Kostrene, s obzirom da evo pokušavamo naći čitav niz nekakvih novih outdoor događanja, ovo je jedno od tih događanja. Među brojnim travanjskim događanjima u Kostreni našao se i tradicionalni 13. memorijalni malonogometni turnir u čast Ivici Opačku Paji, poginulom kostrenskom branitelju koji je prije 27 godina dao život za svoju domovinu. 27. godišnjica obljetnice od pogibije hrvatskog viteza Ivice Opačka Paje. Prije 13 godina smo pokrenuli ovaj turnir u znak sjećanja na poginulog našeg kolegu i branitelja, tako da je ovo već 13. malonogometni turnir. Krenuli smo prije 13 godina i zadržali isti format, igraju 4 ekipe u natjecateljskom dijelu i 2 utakmice, 4 ekipe u revijalnom dijelu. Svoje snage u sportskoj dvorani Kostrene odmjerile su braniteljske udruge Sraba, Petrinje i Kostrene. Revijalne susrete odigrali su Pajni suborci i Pajni prijatelji, te 111. i 138. brigada Hrvatske vojske. Drago nam je što evo, kao prijatelji Sraba dolazimo našim prijateljima u Kostrenu. Uvijek je zadovoljstvo, ali isto tako uvijek je evo sjećanje na prijatelja tu Kostrenjanina, dečka koji je okupio sve nas ovdje. Prije svega u spomen poginulog suborca Paje Opačka, Ivice Paje Opačka, između ostalog nove prijateljstva, nova iskustva na temu rata, stvarnog života. Iako je rezultat bio u drugom planu, valja spomenuti kako je prvo mjesto pripalo veteranima pomorca, drugo članovima udruge, dragovoljaca i veterana domovinskog rata Rab, a treće njihovim kolegama iz Kostrene. Jedno od brojnih outdoor događanja u Kostreni ovoga mjeseca bila je regata Proljetni kup Galeba. More ispred Kostrene u vikendu sredinom travnja ukrasile su jedrilice regate s 50 sudionika iz cijele Hrvatske. Natjecatelja u 4 klase. Klasa Optimist, klasa Laser 47, Laser Radial i klasa Šljuke. Imamo goste iz Češke, Slovačke i ostalo su naši natjecatelji, naši prijateljski klubovi iz Baške, iz Punta, iz Rabca. Jedriličarski klub Gale bi ove godine organizira ljetnu školu jedrenja koja se održava u 3 termina. Od 17. do 21. od 24. do 28. lipnja, te od 1. do 5. srpnja. Uz osnovni tečaj jedrenja, Jedriličarski klub Galeb organizira i napredne tečajeve u srpnju. Prijave na sve tečajeve jedrenja su otvorene. Festival sporta i rekreacije Homos i Teč ove godine stigao je u Kostrenu. Po prvi puta kostrenske šetnice i ceste postale su trase utrke 18. izdanja Riječkog polumaratona, 4. izdanja Riječkog maratona, štafete 3x7 km, te utrke na 10 km, popularno zvane desetka. To je interesantno i za općinu Kostrena, a isto tako i za naš turizam. Evo, u današnjem događanju došlo je mnogobrojnih trkača koji su iz raznih zemalja i iz ovdje iz susjedstva, tako da je to jedna nova outdoor događanje u Kostreni. Općina Kostrena, koja sve više u suradnji s turističkom zajednicom radi na promociji outdoor turizma, pokazala se kao idealno mjesto za trčanje. Odlično, lijepo uz more, malo uzbrdo, malo nizbrdo, ali stigli smo do cilja.
Dobro, evo prvi put se trči kod Kostrenu, kako je bila ovaj dio šetnice? Pa malo je napravo onaj prvi dio, ali evo prvo ovaj zadnji dio Kostrene je bilo prekrasno uz more, još da je bilo malo sunca, bilo bi još ljepše. Ovaj semestar studiram u Zagrebu. Kada sam vidio da će biti utrka u Rijeci, odmah sam odlučio doći. Bilo je zabavno, a najljepše je bilo trčati uz more. Među sudionicima naći su se i brojni trkači iz inozemstva, čiji će dobar glas značiti i turističku promociju Kostrene. Povodom Svjetskog dana svjesnosti o autizmu, u Kostreni je održan završni događaj humanitarne akcije Svjetlimo za autizam, na kojem je 1000 upaljenih svijeća poslana podrška osobama s poremećajem iz autističnog spektra. Udruga Svjetionik je organizirala prvi put ovakvu akciju. Evo, s podršku općine Kostrena i turističke zajednice Kostrena smo organizirali akciju Svjetlimo za autizam, s obzirom da je travanj mjesec autizma. Cilj akcije bio je nabavka uređaja Play Attention, koji pomažu u poticanju razvoja pažnje i koncentracije kod osoba sa teškoćama u razvoju. Uređaj košta 22.000 kuna, to smo skupili. Sad evo od ovog preostalog priloga možda skupimo i za program i edukaciju, za što nam treba još sveukupno 6.000 kuna. Uređaj će koristiti 12 djece udruzi te isto toliko učenika u osnovnoj školi Sveti Matej na Viškovu. Do suradnje između općine Kostrena i udruge Svjetionik došlo je prošle godine kad su se na dvijema kostrenskim manifestacijama prikupljala sredstva za udrugu. I ove godine se također to nastavilo. Negdje početkom prvog mjeseca su predstavnici udruge došli u općinu, načelnik i ostali su podržali akciju i odlučili smo se uključiti.